Poštovani gledatelji, dobar dan u emisiji Bez pardona. U posljednja 24 sata zabilježen je 3071 novi slučaj zaraze koronavirusom. Na liječenju je 2253 pacijenta, od kojih 315 na respiratoru, a preminulo je 56 osoba. Hrvatski liječnički sindikat osudio je verbalni napad prosvjednika na liječnicu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo 9. prosinca u Bjelovaru. Traže hitno postupanje nadležnih institucija i najstrože kažnjavanje počinitelja. Sve ovo temeljem videozapisa poručuju iz Hrvatskog liječničkog sindikata, a ministar Josip Aladrović očekuje da će se za pregovaračkim stolom ipak postići kompromis u realnim okvirima. Naime, radi se o zahtjevu sindikata javnih službi da se temeljem kolektivnog ugovora uvede 13. plaća i poveća osnovica za plaće i materijalna prava. Evo, ministar kaže da su zahtjevi sindikata o 13. plaći u ovom trenutku nerealni. To je i pojasnio dalje u svojoj izjavi, a mi ćemo evo čuti i što vi kažete. Je li nerealan trenutak kad članovi javnih službi traže 13. plaću, odnosno i povećanje osnovice za plaće i materijalna prava? Dobar dan, slušamo. Dakle, što se tiče epidemiološke slike, ide situacija na bolje, ako govorimo o samim brojkama. Dakle, 3071 je novi slučaj zaraze. Na liječenju je u ovom trenutku u Hrvatskoj 2253 pacijenta, njih 315 je na respiratoru. Preminulo 56 osoba. Posebno rasterećenje se ne osjeća još u bolnicama, barem tako poručuju zdravstveni djelatnici, iako se osjeća da smo evo, na sreću u tom silaznoj putanji u padu što se tiče broja zaraženih u Hrvatskoj. Dobar dan, slušamo. Dobar dan vama i gledatelji. Izvolite. Pa evo, prvo bih naglasila da ste vi televizija u kojoj mi možemo izraziti svoje mišljenje i čut mijenje naroda, a što se tiče Hrvatske radiotelevizije, to je samo HDZ-ova, i danas sam slušala, to je zaista ono, mislim da bi narod trebao odustati od pretplate, postaviti svoje antene i jednostavno ih ignorirati, znači koliko oni dobiju novaca od naroda, a za narod ne radi. Evo, prvo bih to rekla. Drugo, zamjerila bi biskupima koji su sa Plenkovićom razgovarali o cjepivu, ponavljam, njima treba biti na savjesti koliko su ljudi vjernika uveli u crkvu, koliko je u narodu produbljeno duhovno stanje vjere, ako kažu negdje od, mi kao katolici smo se registrirali, danas ima skoro, jeli, možda 90% ili 85%, od toga možda 15 dobrih vjernika, koliko je god to na kućnom odgoju, to je isto tako i na našim biskupima. Da se malo upitaju zbog čega je samo 15% možda snažnih vjernika. Dakle, ovo im jako zamjerim i ovo se oni nisu trebali dogovarati sa Plenkovićom o cjepivu. To nije njihov problem, to nije njihovo ni moralno pravo, niti etično, ni jedno pravo nije prema nama narodu da su se oni u to upetljali. Iz ovih stopa kažem da bi nama trebao jedan stepinac i da ga Bog podari u ovo jedno teško vrijeme. Naprimjer, svi kažu i vi isto tako, i vi morate i raditi svoj posao, ja razumijem, i vi radite za svoj kruh i svoju obitelj, ali recimo niko ne kaže da isto tako jedna mlada žena, bolje reći kod Osijeka Tenje, to je jeli predgrađe Osijeka, preminula u svojih 38 godina od cjepiva, znači zdrava je išla drugi put zbog posla, primila ga i preminula. Dakle, mi nemamo informacija koliko ljudi od cjepiva umre. Tako da je to jako potrebno da ljudi znaju. I ja, kad bih se odlučila na cjepivo, možda bih prije prihvatila da me Bog pozove sebi. Kako ja vjerujem cjepivu, odnosno ljudima koji ga prezentiraju. I ovo je takva jedna tortura na građane,
kažu oni da je to slobodno pravo, ali oni ti sve čine da ti baš prisile da koristiš to njihovo cjepivo. Zašto? Evo, ja sam umirovljenica. Znači, ja ne moram izlaziti u neke zabavna mjesta, bolje reći, ali ja moram otići da platim svoju režiju. Bilo to FINA, dobro, ili pošta. Hvala vam. Zbog svega nam to nije dozvoljeno. Hvala. I onda nije sve isto. Pozdravljam vas. Pozdrav, ne znam da je to prošlo tako. Hvala vam. Dakle, evo, više puta ste, baš vi, spominjali izdvojene slučajeve gdje je, nažalost, situacija završila smrtnim ishodom. Nitko nije kazao da bi to prešutio, da bi zaradio svoj kruh. Kakav bi to bio kruh? Barem što se naše televizije tiče. Dakle, nisu to slučajevi koje će netko prešutjeti. Nuspojava ima. Dakle, ima ih. Nitko od toga ne bježi u vrlo, vrlo malom postotku, što ne znači da omalovažavamo jedan ljudski život koji je izgubljen. Lijepo je to objašnjeno od strane stožera i ministra Beroša, ali je puno, puno veća korist od cjepiva nego šteta koja bi se mogla dogoditi u vrlo, vrlo, vrlo rijetkim slučajevima. Uostalom, nažalost, kao što i drugi lijekovi, imaju svoje nuspojave i u vrlo, vrlo rijetkim slučajevima te nuspojave budu presudne. Dakle, nitko ne bježi ili barem ne bi trebalo bježati od istine. Ono što naglašavamo jest cijepljenje, jest potreba cijepljenja, jer je naprosto vrijeme, realne situacije, brojke pokazalo da je daleko više koristi nego štete od cijepljenja. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, lipo to, pozdravljam. Izvolite. Slušamo. Pozdravljam ja naše drage branitelje, moje prijatelje moje velike iz Metkovića i Dimi, moj prijatelj iz Bruške. Evo vidite, umire se i dalje, a ovi zagovornici, što oni kažu, ja ne znam, oni su pokušali sa nekom limonadom, pa ne uspivani ni tako. Nažalost, jučer se reka, izgubio sam 15 prijatelja, a najžalosnije me ovi mladi ljudi što su izgubili, što su podlegli možda nekome sa ovizin, da nisu se išli cijepiti, jer moma, to je za mene sve mlado, od 50 godina i te stvari. Ali eto, koliko mi je žanj izi, niko mi je žanj i ovi roditelja i te stvari. Dalje, evo kaže se, televizija, danas slušam, to skoro ima sa vremena, televizija, kaže HDZ-o, nije televizija HDZ-o, je Raspudić je televizija. Dobro. Gospođa Raspudić i gospodin Raspudić... Ajmo na trag na temu. Jeste rekli šta mi imamo još osim ovoga? Sindikati javnih službi traže 13. plaću. Pa evo, svak traži, kad reći još taj misao... Kaže ministar Aladrović da nije realno to sada. Ma, slušajte... Rekao sam da su ti ljudi digli teške pare, 330 tisuća, a danas ugovaraju televiziju. A dalje, šta sam ti reći, svak traži, a umirovljenici su najžrtvovano janje. Jer nemamo mi našega predstavnika, nemamo mi ništa. A najjači smo što se tiče toga po počanstvu, da bi danas sutra, ali ne tražimo, vidite, ništa. Kaj se za nas neko založija? Za ništa. Evo, pogledajte ovi saborski zastupnika. A što, 13. mirovinu, recimo? Što mislim? Koju mirovinu? A na primjer, 13. mirovinu. Je meni dali 13. mirovinu. Pa bili to nešto popravilo? Ma nisu, brate, ništa mi dali. Dobio sam normalno što sam dobio i prošli mjesec. Kad će oni to, da li će oni dat, koliki kad dat, a šta će mi to na one peci bokune, neko one meni, mi ove življu, neko one dignu nami ove mirovine od starta, pa neka imamo mi 3.500, ja ću biti zadovoljan, a šta će mi dat na one peci bokune i te stvari i to, ništa.
I jer mi nemamo našega čovjeka. Imali smo ovoga Krelju, on šeta malo amo, malo tamo, a najviše se čovjek 30 godina u Saboru, koji ima dobru tu plaću, 40.000 kuna, sve povlastice. Pa šta vi mislite, koji se za nas bori? Niko. Mi nemamo našega čovjeka koji je predvodnik. Dobro, ovi ljudi. Ovi ljudi drugi imaju svoje jake sindikate i dobivaju što trebaju. Ali za nas, ama ništa. Dobro. Nismo stvarno... Evo, dali smo vam mi malo prostora izvan reda. Nisu nam umirovljenici danas na rasporedu. Hvala vam, pozdravljam. Dobro, ja vam se zahvaljivam. Dakle, govorimo o sindikatima javnih službi koji očekuju 13. plaću. A Aladrović im poručuje da su ti zahtjevi izrazito izdašni i da u ovom trenutku nisu realni. Opet dolazimo, evo, da sasvim pojednostavnimo, ogolimo situaciju. Ima li novca ili ga nema? Je li realna situacija, pravi tajming sad tražiti 13. plaću, kako smatraju sindikati javnih službi, ili je zavjerovati ministru Aladroviću, koji kaže da naprosto nije realan trenutak. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, gospođo Tafra, puno zdravlja i sreće. Izvolite. I mame Solinjanu, silno me. I vidi kako dragi Bog lipo to uredio da mi se jedno... Posloži, ja. Dobro. E, mi smo Boži ljudi. Gospođa, doktorica naše drage, je to napad tamo neki, ne mogu reći čovjek je o to. To je dirigirano od ovih što se bore kao navodno na slobodu neku, ali nikako ta sloboda doći njima. Traži se hitno da postupanje institucija i najoštrije kažnjavanje. Jel se vi slažete s tim? Najoštrije što je moguće. Pogotovo što je bila i žena, da je bila bar jedan doktor, možda se pobiga i o to. Sram ga bilo. Ovaj što skuplja za ovaj referendum, dobro, tamo, a ne smeta to ovoj dami, ovaj što se javlja, kad dite stavi na plakat, pa na osnovu toga prikuplja Anđela Malog iskoristava. Drugo stvar, gospođa, tako je, nemojte mi zameriti, čestita bi 72. bojnoj Plitsko, postrojbi koja danas slavi na slavne svoje dane. Neki Bog dragi čuvaju onima koji su poginuli, neki anđeli gori čuvaju. Eto, malo se izaša s teme da ne bude sredo godišnji. Nećete, što ćemo sa javnim službama? Evo, što biste vi, biste li im dali treću, tu 13. ispričavam se, plaću? A odakle, gospođo Tafra, ja bih volio da moj skromni već čovjek ima 2.500, on je zadovoljan. A odakle, neće biti ono uskoro za mirovine ove mirovine i nikako neće biti, nema odakle. Ne radi ništa, svak traži, daj, ovi ugostitelji, ovi amo, tamo, niko kada... Ma šta, ja ne znam kako mi smo to, trebamo biti malo skromniji. Ja sam za jednu stvar, gospođo Tafra, kad se povišava mirovina, ovi mi koji imamo više, ne bi trebali ići u taj cenzus 2%, ja dobijem redno 300-400 kuna, moj ide dobije 20 kuna, to nije u redu. Mislim, ja pošteno govorim ti uvijek. Eto, gospođo Tafra, da ne bih sredno godišnji. Dobro, hvala vam. Pozdravljam vas. Evo, svo poštovanje prema našim umirovljenicima. Danas se nećemo o mirovinama, govorimo evo o plaćama u javnim službama i onome što sindikat traže od resornog ministarstva. S druge strane, evo, čujemo i što ministar odgovara. COVID potvrde tema su koja poprilično zaokuplja hrvatsku javnost, a upravo vezano za to saborska zastupnica Kluba zeleno-lijevog bloka Sandra Benčić izvijestila je da su prikupili 34 potpisa zastupnika za podnošenje zahtjeva Ustavnom sudu za ocjenom ustavnosti odluke o COVID potvrdama, pa kaže, kao što smo i najavili, upućujemo zahtjev za ocjenu ustavnosti ne zbog sadržaja, odnosno COVID potvrda kao takvih, nego načina donošenja takve odluke. Dobar dan, slušamo.
Dobar dan iz Rijeke. Izvolite, slušamo. Evo, ja i dalje svoju temu tjeram, jer mislim da ako izgubimo ljudska prava, ako izgubimo slobodu, onda smo praktički sve izgubili. Onda smo tek izgubili i zdravlje, i ne samo 13. nego i 12. i 11. plaću. Dakle, ovim COVID potvrdama zapravo se stvara veliki pritisak na ljude. I jednostavno nije točno da se krug necijepljenih smanjuje. Nego je stvar u tome što raste prisila na ljude. Dakle, ja sam uvjeren da zadnji ljudi koji su se cijepili, dakle, na samom početku pojave cijepiva, vjerujem da su to bili ljudi koji su htjeli. Htjeli su, vjerovali su to i to je njihovo pravo. Oni su izabrali što su htjeli. Međutim, dalje je rastao pritisak i ti ljudi nisu to izabrali. Oni nisu, da se tako kolokvijalno izrazim, prešli na stranu cijepljenih. Oni su bili jednostavno pritisnuti. I to je ono što treba naglasiti. I je, sad je taj pritisak sve veći. Ja sam čuo i Faucija koji kaže mi ćemo vršiti pritisak na ljude. Treba će dozvola i za dućan, treba će dozvola, evo, za poštu, rekao sam kakav je to paradoks. Dakle, radi se o prisili i to je ono što mene muči. Ja ne mogu gledat Australiju i pričat o tome da li stožer radi u korist našeg zdravlja. Jer to što je Australija, što se događa i ono što me još više plaši, europske države koje se pozivaju na demokraciju nisu nikad osudile pojavu u Australiji. One su osudile Lukašenka zato što nije htio primiti mito vezano za ovu krizu. Međutim, ja ne znam da li je neka, možda ste vi čuli, da je neka država osudila ono što se događa u Australiji. A u Australiji se događa to da oni tobože ljude štite od bolesti, od virusa. Oni ga štite od virusa kako? Oduzimanjem osnovnih ljudskih sloboda. Tamo postoje snimke gdje pokazuju te centre, sabirne centre, ima nekih tajnih snimanja, dakle to se sve može javno vidjeti na YouTube-u i na Face-u, gdje ljudi tajno snimaju te prostore u kojima su zatvoreni zato što su bili tobože ili možda su bili u kontaktu s nekima koji su bili pozitivni i to jednostavno meni je neprihvatljivo. Kao i ovo testiranje. Ovo testiranje je zapravo jedna prisila jer kad bi se testiranjem htjelo doista smanjiti to, onda bi se doktori koji rade sa najtežim pacijentima morali testirati. Ne bi se testirali ljudi koji ide primiti pošiljku u pošti i onda čeka dobro, tamo filu negdje možda pola sata i hvala tako. Vidi se sad... Dobro, evo moramo poštivati vrijeme, mislim da smo vas razumijeli što ste htjeli kazati. Ja bih sa, evo ove moje pozicije samo sugerirala da to što vidite i čujete sa razno raznih mreža, naravno i mi s ove strane, pa naravno i ja, živimo u istom svijetu, u istim okolnostima. Dakle, tu i tamo dođe i do mene neka takva snimka, neka takva informacija koja bi odaslala sasvim drugačiju poruku od one koju čujemo i vidimo u medijima. Ja bih samo upozorila da budete oprezni sa izvorima informacija s kojima baratate i zapravo ono što vam najmanje želim je da budete na izvoru teških dezinformacija i da vas to navede na sasvim krivi put. I evo, to je zapravo jedina namjera kad ovakve stvari sugeriram, ako hoćete, možda neki su to doživjeli i kao prigovor, ali evo još jednom, dakle, upozorenje, zaista budite promišljeni odakle i sa kojih izvora se informirate. Dobar dan, slušamo. Dobar dan, hoćete malo moje vrijeme vraćanje proći? Naravno, slušamo vas. Pa hvala vam lijepa. Pa ne mogu da ne bude odmah odgovor. Recimo, ja ću se preključiti sada antivakserima, stavit ću se u njihov potpuno položaj, u njihovu logiku.
pa ću kazati, ja hoću svoju slobodu kretanja, da li se brant od zaraze ili ne brant, to je moja stvar, bez obzira na to šta ću ja uzrokovat za društvo. Hoće li to moje ponašanje raširiva zarazu najprije po obitelji, pa po susjedima, pa po prijateljima i tako dalje. I nije me uopće briga šta se događa sa onima već desetima tisuća oboljelih, a i nije mi ni briga šta je već više od 10 000 umrlih i šta će, ne daj Bože, nadam se da neće, da će još toliko umriti. Ako dođe sad i ovaj još nesretni omikron i pitaj ti Boga koliko će doći. Nije meni briga, ja meni je nevažno moja sloboda da ja slobodno radim što god hoću. Ali nije obaveza, uz prava postoje i obaveze i toga se treba pridržavati. Jedan put sam posjetio kako se stari ljudi branili od zaraze, jedini je bio mogući način. Izolirali su i one neke vrtače udaljene iz naseljenih mjesta i tamo su im dobacivali hranu i vodu da imaju bar od čega živjeti, dok su živi, a samo da nemaju kontakt. A sada je ovo kod nas jedini mogući način neke vrste obrane i neću ni tu jestu, ni tu jednu vrstu obrane. Gospođa kaže da se kriju podaci o umrlima od virusa, od cijepljenja. Kako to gospođa već zna i za tu jednu jedinu već ne zna da je ona umrla? I zna se još da pojedi. Znači da nije istina da se ne zna. Zna, ali nema razloga od toga praviti nikakvu reklamu. Treba se staviti u jedan zajednički red i pokušati se obraniti ako budemo još imali vremena. Na ovaj način bojim se da ćemo se teško obraniti. Ne može se, neka prisila se veća ne može napraviti osim onoga totalnoga knockdowna koji nigdje nije poželjan, ali ja se bojim da ćemo na kraju ipak biti prisiljeni na to. Bojim se da će to biti negdje oko prvoga mjeseca kad se omikron raspanca. Što se tiče ovoga zahtjeva sindikata javnih radnika, ja to drugačije zovem, to su državni službenici. Oni se hrane na državnoj kasi i imaju dosta novaca u odnosu na taj takozvani realni sektor, ja ću reći kod radnika koji radi kod kapitalista, ogromna razlika o pravima i svim ostalim stvarima. Ja bi jedino dao pravo za sindikatu da pokrene pitanje da li su jednako, odnosno pravedno plaćene razno razne službe, da su neke možda pretplaćene u odnosu na ove druge koje su slabo plaćene. Ali govorite o 13. plaći, o regresima, o ovo i onome, pa to mi koji radimo u privatnom sektoru, koji smo radili u privatnom sektoru, možemo samo o tome sanjati neke ružne snove, pa ću kazati sanjao sam, ja probudio sam se, nije istina. Ja mislim da to uopće nema potrebe o tome javno raspravljati, a o penzionerima da ne govorim. Penzioneri su najko 13. prase u familiji. O njima niko ne vodi računa, osim ono malo milostnije šta grad dade po 200 kuna, onima koji su ispod 2000 penzije. Hvala lijepo. Evo, poštivali smo vaše 3 minute. Predstavnik javnog sindikata Ribić smatra da za 13. plaću u državnom proračunu ima sredstava, procjenjuje da bi iznosila 8% državnog proračuna. Dakle, u pregovorima o novom temeljnom kolektivnom ugovoru očekuju uvođenje 13. plaće, porast osnovice za plaće i povećanje materijalnih prava, upozorivši da Hrvatska treba hitno povećati cijenu rada kako bi se zaustavilo iseljavanje. Dakle, evo, tu je i ta stavka iseljavanja koja je isto jedan ogromni gorući problem Hrvatske već dugo vremena. Dobar dan, slušamo. Pozdrav vam, izvolite. Evo, danas sam malo poslušao naš sabor gdje se raspravlja o ulozi ili dodjeli pojedinih političara u upravu i tako dalje. Ja se pitam građane Hrvatske šta imaju vidjeti na Hrvatskoj televiziji. Šta? To je najveća budala koja plaća. Druga stvar, danas je tema, niste je stavili u temu, bilo interesantno da postavite pitanje posjete gospoda Plenkovića Bosne i Hercegovine. Ono se napravio u Sarajevu svakom u čast. Ali niko ne pita zašto je povjerio sobom ministra financija, ministra gospodarstva, ministra prometa i veza, dobro, gospodina pozdravljam Milasa. To ćete vi u petak.
Kaže Ribić, došlo je vrijeme da i u Hrvatsku uvedemo 13. plaću, ne samo za javne službe, već za sve radnike u zemlji. Ako javne službe u tome uspiju, uspjet će kasnije kroz sustav kolektivnog pregovaranja i sve druge djelatnosti. Evo, odmah i odgovora kako oni to vide, jeli, da ako javne službe uspiju, da će evo, po nekakvoj valjda inerciji povući i sve ostale radne ljude, da tako kažem, u Hrvatskoj. Riječ su to glavnog tajnika Nezavisnog sindikata znanosti i visokog obrazovanja, Vilima Ribića. Kaže, novaca ima, svi radnici trebaju participirati u društvenom bogatstvu. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Pozdrav vama i gledateljstvu. Također. Ovako, od kako sam počela sad danas gledati ovu emisiju, više puta je bilo, oni nas prisiljavaju, to je prisila u vezi sa COVID-om. Međutim, meni apsolutno nije jasno zašto ljudi govore da su prisiljeni ako je jasno naglašeno da cijepljenje nije obvezatno. Meni to nije jasno. Zašto oni to govore? Neće se cijepiti, neće dobiti COVID potvrdu i lijepo neka stoje doma i neka se čuvaju ili neka se drže epidemioloških mjera. Da, dobro, može se dobiti COVID potvrda ako se čovjek testira, ako se osoba testira. Eta to, ali ne, je, gospođo voditeljica, ali najgora stvar što se većina tih ljudi neće ni da se testira. Halo? Da, slušamo vas. Neće da se testiraju oni. Pa to je nevjerojatno. I sad, htjeli bi imati COVID potvrde bez testa, bez ovoga, bez onoga, bez preboljenog. Pa ljudi moji, ako su preboljeli, mogu dobiti COVID potvrdu. Ali ja u to neću ulaziti. Nego je meni nevjerojatno da sve što govore iz populističkih razloga i protiv vlade. A to što oni govore, oni samo štete ljudima koji se žele zaštititi od bolesti. Ovo je teška bolest i oni su se uglavnom svrstali u te krajnje desničare, ali to je njihova stvar. I oni tvrde da oni će o toj velikim problemom sa cjepivom, ako vi kupite lijekove neke koje uzimate radi terapije, možete otvoriti onu kartelu i vidit ćete 2-3 stranice nuspojava. Prema tome, oni sve ovo rade iz populističkih razloga. Dok premijer Plenković ide smiriva situaciju u Bosnu, Raspudić ga jučer zove ispred Remetinca da dođe, zato što on njega zamolja da dođe u bolnicu i da vidi tu situaciju ako mu ne vjeru. A on pokvareno i bezobrazno njega zove pred Remetinac. Pa to je dno dna. A još nešto, kad se razgovara o sukobu interesa, onda su on i njegova žena, iako to zakonski nije regulirano, u sukobu interesa. Svi koji su bliski rod ili muž i žena, ja im ne bi dopustila da budu u Saboru. I još nešto, MOST je najgora stranka koja ikad postojala u Hrvatskom saboru. Oni sve rade populistički. Tu se samo radi ne da bi se pomoglo ljudima, i da to žele, onda bi rekli čuvajte se, držite se epidemioloških mjera, nego oni sve rade da naštete narod. Hvala vam, pozdravljam. Dakle, Hrvatska liječnička komora još je prošlog tjedna zatražila od Ministarstva unutarnjih poslova informacije o postupanju prema pojedincima koji su na prosvjedu u Bjelovaru vrijeđali i prijetili jednoj liječnici. Dakle, postoji video zapis o tome. U priopćenju Hrvatska liječnička komora navodi da je ispred zgrade Zavoda za javno zdravstvo u Bjelovaru 9. prosinca održan antivakserski prosvjed na kojem je snimljen video objavljen na jednoj mreži. Iz videa se vidi kako dio prosvjednika vrijeđa liječnicu zaposlenu u lokalnoj podružnici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, te kako je prijete, unose joj se u lice i pozivaju na nasilje. Dobar dan, slušamo. Halo, dobar dan. U eteru ste, izvolite. Evo ovako, imam 81 godinu. Uh-huh. Slušam svaki dan, slušam i danas. I svi se pozivaju na razum. Ja govorim, Bože moj, hvala ti za godine, imam 81. Ali ovako ludila ne biješe. Meni čerka jedna u Zagrebu, druga ovdje. Ona gore ide na -5 svako drugo jutro, znate, onaj test. Ova ovdje isto tako.
ona plaća u Zagrebu 200 kuna testiranje svako drugi dan. Ova u Splitu 50. Da bi sad ta moja čerka u Splitu prije 2-3 dana, govorim, di si kući, nema je u kući 3-4 sata. A bila sam u City centru, bila sam u Mola, bila sam u Peveksa, svugdje se može i nigdje ne treba potvrda. Ma dajte, molim vas, pa ko je ovdje normalan? Kako to virus zna da ne može u sve te centre, Spar, Inter, Spar, Lidl, možete svugdje. Pa mislim, nek mi pomognu ovi vaši mudraci kazati ko je lut ovdje. Mislim, bilo bi normalno da sam ja jer mi je puno godina. Ali pamti ja i Staljina. I tada je bilo sve što je društveno, privatno, sve nek bude društveno. Ori uzduši popriko. Mi smo 5 godina sadili umjesto kukuruza pamuk i kikiriki. A jeli nekakve iz Amerike, mi smo to zvali Trumanova jaja. I onda je trebalo opet 5 godina da je geometri ponovo razmere tu istu zemlju. Pa ljudi Boži, pa ili vidite da ovo nije normalno. Kako može biti normalno u centrima krca to sve? Jer je Božić, jer je Nova godina, tu je silni promet, a tu neće virus. Ma dajte, molim vas, šta je ovo? A ja sva, isto tako, ovo je epidemija, dobro je. E ako je to čitavi svijet zahvatilo, onda je to Božja poruka. Ja svaki dan u 3 sata molim krunicu milosrdnog Isusa, jer on jedino to može otjerati. Međutim, ni crkva. E, i oni kažu, i u crkvi treba maska. A ja vjerujem i sad, i vjerovat ću, da Isus nevidljiv i da je puno jači stvoritelj vidljivoga i nevidljivoga nego virus, ne znam koji i kakav. Eto, toliko od mene, pomozite mi, nek vaše daju odgovor. Aj Bog. Hvala vam, pozdravljam vas. Istina je, nema tu previše logike da u trgovačkom centru, kako ste vi kazali, neće doći virus, ali će zato doći u poštu u neku drugu javnu i državnu instituciju. Da ima nelogičnosti, ima. Ima zaista i dosta je tu prostora otvoreno za postavljanje pitanja. Što se tiče ovog dijela gdje se, evo, vi pozivate na svoju vjeru i na Boga koji će vas štititi od virusa. A ja bih se, evo, ako smijem malo se umiješati, i ono koliko poznajem kršćanstvo, mislim da ste na tu vjeru mislili, a i mislim da je to pravilo i za svaku drugu vjeru, čovjek se ipak treba čuvati život, život je dar. I tako dalje, znate otprilike u kojem smjeru bi to išlo, na što mislim, no i dalje kažem kako i vama, tako i vašim čerkama je ostalo pravo slobodnog izbora, neće se cijepiti, ali evo ono što bi trebale za ulazak u te javne institucije, javne službe, jest testirati se. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Nemojte se ljutiti, ja već dugo čekam, slušao sam vaš razgovor, pa ne znam kada ćete mi računati. Evo, sad, izvolite. Ovako, ja bih htio nešto reći po pitanju COVID-a. Znači, ne negiram da postoji virus koji postoji u čitavom svijetu. Probleme muči, smatram da je stožer ove mjere koje donosi, po mom mišljenju, ne razrade dobro do kraja. I te mjere nas i ekonomski koštaju i koštaće, što je malo prije žena govorila, da u neke ustanove ulaziš, u neke ne ulaziš. I ne slažem se, koji su cijepljeni mogu ući, koji nisu ne mogu. Bez testiranja. Znači, ovaj se mora testirati, a ovaj koji je cijepljen prije 6 mjeseci ne mora. To se ne slažem. Stožer je, po mome, prebrzo donosi, ne razrade dobro i od pojedinih ljudi, neću ja imenovati, od pojedinih ljudi jednostrano donose. Što će nas to koštati? Evo to sada govorim, ako vi ste mlađi, ako zapamtite, vidjet ćete da će biti polemika oko toga. Znači, ne negiram da postoji taj virus koji je veoma opasan. Ja nisam stručnjak, ali eto svi kažu, gledam, je opasan. I prebolio sam ga. Znam da je težak, ja i supruga i čer. Zaista je težak virus. Ovako, ako mogu, ako mi dozvolite na ovu temu, bih htio nešto reći. Da sam sudjelovao
Znači, 2 godine sam bio na programu, znači, na ispitivanju lijeka jednog, evo reću da ne kažem koje, znači, za dijabetes. Kada sam htio pristupiti, to govorim u vezi onom kada je Alenka govorila gdje se ispituje. Kada sam trebao pristupiti, na svaku više stranica, sam morao na kraju, ako pristupa, znači nije to bilo, da dobrovoljno sam pristupio, potpisat se, a prije mog potpisa piše da postoji mogućnost smrti. Razumijete? Znači, nešto što nije ispitano, ljudi, znači tad se nije garantiralo da li ću ja to podnijeti kako treba. Znači, ja sam na svoju odgovornost potpisao to. Međutim, ako se sad vrše testiranja od ovog COVID-a na nekome ko ne potpiše, ko niko ne, što niko neće odgovarati za nastupanje smrti eventualne. U obitelji već imam da su nastupili poslije cijepljenja, nakon izvjesnih par dana su ljudi umrli. I nigdje nije napisano da je umro od cjepiva, nego je umro od COVID-a. Tako je napisano. Hvala vam. Evo, znači, ovo su bile vaše 3 minute. Hvala vam. Pozdravljam. Jesu, hajde. Da. Da je neko preminuo isključivo od posljedica cjepiva. Naravno da to treba dokazati posebno ako je osoba, kako to stručno kažu naši u stožeru, imunokompromitirana, odnosno ako je već imala nekakve bolesti, ako je već u lošem zdravstvenom stanju, ne možemo onda tvrditi da je smrt nastupila od posljedica cjepiva. Ali naravno, ni od posljedica zaraze koronavirusom. Evo opet ponavljam, vjerujem da nam je svima više ili manje puta u životu zatrebao nekakav lijek i tako dalje i da smo, ako smo čitali nuspojave, neki možda nisu ni čitali nuspojave, zaista je, nije ugodno pročitati koje su nuspojave, ima ih koje mogu izazvati razno razna zatajenja organa, moždane udare, srčane i tako dalje, pa je većina ljudi, velika većina, popila lijek, imala je daleko više koristi. Nažalost, uvijek ima jedan mali postotak izdvojenih slučajeva i očito će trebati još puno puta to kazati, pokazati, dokazivati. Evo, da bi se stvari vrtili oko iste stvari, vidjeli isto, tumačili na različite načine. Dobar dan, slušamo. Dobar dan. Izvolite. Evo, javljam se prvi puta. Izvolite. I zamolila bi vas da ovi gledatelji što vam se svaki dan, tako reći, javljaju i govore protiv cijepiva. Nema veze da li je protiv ili za. Ja bi molila da ko se već jedanput izjasnio, znači da je protiv cijepiva ili da je za cijepiva, da više o tome ne javlja se i ne govori. Mislim, on je rekao svoje mišljenje i s tim bi trebalo završiti. Znači, evo, ja sam se cijepila, ja sam slobodna ko ptica, ono, i uopće mi je glupo da neko govori da su njemu ukinute slobode zato što on sad bi se trebao cijepiti ili zbog tih potvrda, jel? Znači, što se tiče toga, što se tiče ovo sindikata za javne službe, ja sam recimo radila u javnim službama i mislim da sad nije vrijeme da uopće traži se 13. plaća, čak ne bi trebalo ni božićnicu, možda da pričekamo par mjeseci, pa onda bi trebalo stvarno, budući da su svi troškovi života otišli gore, trebalo bi povisiti plaće. Evo, toliko, hvala lijepo. I stvarno više ljudi koji su se izjasnili u COVID-u, nek više u vezi COVID-a se ne javljaju. Dobro, hvala vam. Evo, pozdravljam. Hvala. Kažete vi, a poslušati ne mora nitko, imaju pravo uvijek zvati, svi koji žele zvati, koji su najuporniji,
oni će i dospjeti u eter, pravilo je za sada takvo, pravilo će i dalje biti takvo, ono što smo mijenjali, to evo prije i mogućnost dva puta javljanja tijekom emisije, što smo zaista ocijenili da je previše, s obzirom da je ogroman broj vaših poziva. Nažalost, većina ne uspije doći do etera, a budući da se i situacija i sa zarazom mijenja, neću reći iz dana u dana, dolazimo i do novih informacija, do nekakvih novih okolnosti, uvijek ima novih, da tako kažem, razloga zašto ne da slušamo iste gledatelje. Dobar dan, slušamo. Evo, ja sam isti gledatelj. Dobro, slušam Nikome vas. Nikome neću govoriti, jesam se cijepila, hoću se cijepiti, neću se. A imam svoj stav o svemu, jel? Kao vjerujem svaki čovjek da imam neki svoj stav. Ne dozvoljavam da mi niko nameće svoje stavove. Ne nameće ni ih nija nikome. Ne bi uopće nekome predložila šta će napraviti sa svojim životom. Neko me dosadija život, pa izvrši sam ubojstvo. I zašto bi se ja ubila ako se neko ubija? A neko pati i čitav život produljava svoj život, iako u teškim mukama i bolovima što sam svjedočila u životu, ali čeka prirodnu smrt. E sad, između to dvoje šta bi birala? Svako je odlučio za sebe, tako ću ja odlučivati za sebe. Ali je meni jako indikativno ovo novo cjepivo što je došlo i najava da će se cijepiti djeca baš pred Božić. Zamislite, možda o tom neko nije razmišlja, a s obzirom da ja na cjepivo gledam iz drugog kuta, ne samo kao ne nešto što će spasiti nečiji život, nego iza toga se po mom osobnom razmišljanju kriju neke druge stvari. Ne bi ja o tome, to ko vidi, vidi, ko ne vidi, ne vidi, zarud je slijepima pokazivati, gluhima govoriti, jer svako ima na koncu svoj stav i šta je legitimno i šta je u redu. Što se tiče COVID-a i ove bolesti i ovog svega što se događa oko nas, smatram, moj osobni to je stav, kojeg ništa s tim nikome ne sugerira, zbilja ne sugerira, ali to je moj osobni stav. Da nije to toliko pogibeljno koliko se govori, da nema toliko smrtnosti za ovakve represivne mjere. Ja to smatram, to je moj osobni stav. Za sve koji se govore, za sve brojke, ja bi svoj život, svoje ruke, noge i živla koje invalid dala, da mi osjeću da nije istina da je umrlo toliko koliko naš stožer i bilo ko govori da je toliko i toliko žrtava umrlo od COVID-a. Niko ne radi obdukciju. Zašto bi ja vjerovala politici kad sam se čitav svoj život, ali imam popriličito godina ću reći. Nisam prestara, ali imam popriličito godina i moje životno iskustvo me je naučilo da zbilja politici ne trebamo vjerovati. Oni, pogotovo u zemljama kao naše malima, ljudi rade samo u svoju korist i nažalost, ja ne znam da li drugi ljudi vide šta ja, ne znam, možda ja drugačije, ja jednostavno to osjećam i to vidim, ja ne mogu drugačije postupati nego po vlastitoj savjesti. Ja u svom životu ću uvijek postupiti po vlastitoj savjesti, bez obzira šta neko govori napravi to ili ne napravi to. Tako i gledatelji koji se sukobljavaju međusobno, nema potrebe, ja poštivam svaku osobu koja je izabrala cijepiti. A poštivan jednako tako i svaku drugu osobu koja je odlučila ne cijepi se. Stvarno smatram da je to osobni izbor. Šta je koga briga, ću li ja umrit? To niko, za moj život se niko ne treba brinuti. Zato se brinem dovoljno dobro sama. Tako dobro. Da mislim da to treba biti pravo svake osobe. Samo jednu sekundicu, evo za Vilijama Ribića, dok je on na čelu sindikata, radništvo u Hrvatskoj nikad neće biti zaštićeno. Jer taj je, od kad je Hrvatske, on je, a ništa se dobro nije dogodilo. Ništa dobro nije napravio za radnike, samo za sebe dobru plaću. Hvala vam, toliko. Pozdravljam. Eto, Bog. Evo imamo još 10 minuta do kraja. U Zagrebu je od ovog tjedna omogućeno cijepljenje djece od navršene 5. godine života cjepivom protiv koronavirusa i objavio je to Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar, a školsku djecu do navršenih 12 godina roditelji mogu naručiti za cjepljenje putem aplikacije Terminko, nakon čega će ih cijepiti liječnik u ambulanti školske medicine, nadležnoj za školu koju dijete pohađa. Roditelji koji žele cijepiti svoju djecu predškolske dobi to mogu učiniti ako se javi izabranom pedijatru ili liječniku opće obiteljske medicine. Dobar dan, slušamo. Pa evo, htjela bih odmah reći
ne možemo tako baš kazati, ne treba se niko brinuti o našem zdravlju, jer smo svjesni svi mi da se brinu naši liječnici i medicinske sestre i toliki drugi ljudi o našem životu i o našem zdravlju. Prema tome ja ne bi to ponizila, kako bi rekla, ni podaštavala tu veliku ulogu njihovu koju oni čine za nas. Prema tome, zašto onda čovjek ide na liječenje? Mnogi ljudi se liječe od raznih bolesti, teških, lakših i opet umru. Pa onda bi trebalo isto kazati, pa nećemo se liječiti, pa dragi Bože, šta ti daš, tako će biti. A dragi Bog je dao upravo te znanstvenike, liječnike i sve da nam pomognu u našim teškim situacijama i mislim da zaista nije u redu ovako jedan stav zauzet agresivan prema životu. Ovo je meni agresivan stav prema životu. Život ide, neko živi duže, neko manje, naravna stvar, neko se liječi pa opet umre, a neko se i ne liječi pa evo živi. I to je tako. Ali htjela bih još onu famu o Australiji malo razbiti. Australija je zemlja koja najmanje ima mrtvih i najmanje je bilo oboljelih. Kod njih su, to je zemlja humana, ljudska, iz cijelog svijeta ljudi su naseljeni u Australiji, gotovo da imate najviše, više ima ljudi sa strane nego Australaca. Ima Azijata, Japanaca, Kineza, mislim raznih, ima Hrvata, ima Srba, ima svih mogućih nacija, Mađara. I jednostavno da nisu takve mjere poduzeli, ne znam kako bi bilo. Oni se jako dobro nose s tim, a naravno da nailaze isto na kušnje kao što i mi ovdje u Europi nailazimo i u cijelome svijetu. I to je ono što je zajedničko, što nas svih veže. Prema tome je jedan ljudski humani odnos, jedna kako bi rekla, jedno uvažavanje svih onih koji se zaista trude u tome, koji padaju s nog, trebalo bi postojati među svima nama. I onda kazati, evo dragi Bože, pomogni nam, učinimo mi sve što možemo, a onda evo u Božje ruke, dakako da će i dragi Bog učiniti. Hvala vam lijepo, hvaljeni. Hvala i vama, pozdravljam. Dakle, što se tiče cijepljenja djece, znamo kakve su preporuke od strane struke Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Preporučuje se cijepljenje djece koja su u ugroženim skupinama i mladih koji zbog kronične bolesti ili terapije imaju povećan rizik od težih oblika korone, te djeci i mladima koji dijele kućanstvo s osobama koje boluju od kroničnih bolesti, a cijepljenje se preporučuje za djecu koja dugotrajnije borave u različitim oblicima kolektivnog smještaja koji uključuje i noćenje. Dobar dan, slušamo. Halo, dobar dan. Izvolite. Ja bi samo malo uvod, ako može, svaki dan, kako čitam Slobodnu Dalmaciju dok pijem kavu, nema dana da sud vrhovni, ustavni nije donio neke presude nakon 11, 12, 13 i 14 godina. Naprimjer, danas je bila dijagnoza. Ja sam mislio da ćete vi bar nekad u godini dana dati nešto o sudstvu, nešto o vladi, nešto, ali nikad ništa. Nije od toga ništa. Evo, danas je bila dijagnoza, piše 11 godina ima da je bilo da su uhićeni neki njih desetak, među njima i psihijatri i tako dalje. I nakon 11 godina Vrhovni sud donosi odluku da to od toga nema ništa i da će se sve to poništiti. Znači, to je to. Dobro, ali ne mogu to govoriti jer to nije današnja tema, jer nema te tema. Mi imamo ove teme koje su bez veze. Stalno iste. Što se tiče, sad se moram malo vratiti na koronu. Tužno, jadno i žalosno da jedan taj Raspudić, koji je taj Raspudić, Raspudić i njegova supruga, dobro, naš gradonačelnik bivši Krm, koji je bio najbolji gradonačelnik i reka da oni su u sukobu interesa i daj dite mater, da mater čuva dita, a neka otac bude u Saboru. Do. On poziva Plenković ide u njegovu državu, dakle, on znači on iz Mostara, on ide tamo, trudi se čovjek da napravi nešto, da Hrvati kako tako imaju, bar nešto da imaju, ide tamo. Ja ne branim Plenkovića, znate i sami da ga uvijek kritizira, jer u Splitu nije bio od 4. mjeseca i neće, ko zna kad će biti. Ne radi ovoga našeg gradonačelnika, nego radi toga što on ne drži do HDZ u Splitu ništa. Jer mi nemamo nikoga iz HDZ-a u Splitu da Plenković do njega more držati, on samo njih nazove i oni more raditi što on reći. Pozdravljamo se. Alo. Ajmo reći. Gledajte, ne držite se tema. Imate svoje teme za koje smatrate da bi ih trebalo stavljati na raspored. Naš ste stalni gledatelj. Dajte, javite se u petak s tim temama o kojima mi premalo ili nikako ne govorimo. Pustimo ove bezvezne teme. Ima gledatelja kojima nisu možda toliko bezveze, koji bi imali što kazati. Nećemo oduzimati im minute. Dobar dan, slušamo. Dobar dan,
Slušamo vas. Dobar dan, gospođa. Izvolite. Dobar dan, gospođa. Stišete ton. Evo ga, jasno. Evo, ja ću malo o koroni. Dobro. Evo, ja sam, evo, danas je to, juče je prošlo mjesec dana, dva puta sam cijepljen, ja se još oporavljam od korone. Bio sam dva dana u bolnici i tamo sam vidio svašta. Ljudi umiru. Na respiratoru nisam bio čak ni na kisiku, jer sam bio kao lakši. Ali sam u ta dva dana vidio dvojicu koji su isto bili cijepljeni kao ja. Većina je cijepljena dva puta. Većina dva puta koji smo bili. I ta dvojica su nažalost preminula u ta dva dana. Isto su bili cijepljeni. Ljudi se muče, nema liječnika, nema. Imaju dvije sestre na 32 pacijenta. Pa možete misliti kad počnu žene vikati i jaukati, jer to je jako užasno gledati. Onda kad umiru ovi nestiglu jadne pa zovu doktora, nema doktora, kad doktor vjerojatno ima tri odjela, nema on vjerojatno jedan odjel, treba se tražiti doktora. I tako vam se to umire tamo jednostavno i brzo. Evo, to je moje o tim lijekovima, o time da li to što pomaže ili ne, ne znam, većina ljudi su cijepljeni dva puta i sam sam bio cijepljen dva puta. I evo, još se oporavljam. Juče je prošlo mjesec dana. Jer mi tlak ide gore, dole skače, srce ide 130. Dobro, što vam liječnik kaže, kako on to komentira? Liječnik ništa kaže, liječnik kaže, pita tablete koje imate, odmarajte se, nema vam što reći. Mislim da je bolest potpuno nepoznata. A jeste li, mislim, evo već kad razgovaramo, ili imate neku bolest uz koronavirus? Pa nema neke druge bolesti koje bi ugrožavale to. Ja sam imao malo povišeni tlak, ali to je bilo sve u normali, ja sam to sa lijekovima držao u najboljem redu. Uh-huh. Ali sad je to nisko-visoko, pa mislim velike aritmije i tako da to vam je, ne znam. Da. Nema čovjek snage, ne znam što je. Uglavnom, bolest postoji, bolest je jako... Dobro, i što sad mislite? Jeste li pogriješili što ste se cijepili? Što mislite? Pa ja ne znam jesam li pogriješio, to ja ne znam. Uglavnom, meni se čini da se brže oporavljaju ovi koji se nisu cijepili. Ali eto, ja sam još tu. Ovi su isto dvojica cijepila, su umrli u dva dana. Da. Ja sam na svoje oči vidio, tako da nije to nešto izmišljeno. Eto, tako. Hvala. Da. Da, cijepila ja... Ne da vjerujem, ja se cijepi dalje, jer nema druge. Ko zna što bi bilo da nisam cijepljen. Da, tako pozdravljam da... vas. Da, pa evo i po tim brojkama koje čujemo, nažalost među preminulima bude i cijepljenih ljudi. Iako je taj omjer uvijek takav u brojkama koji ide u prilog onima upravo koji su cijepljeni, dakle uvijek ih je manje kad govorimo o preminulim osobama u odnosu na one koji nisu cijepljeni. Evo, imamo jako malo vremena do kraja, pa ćemo jedan kratki komentar još poslušati. Dobar dan. Dobar dan. Žao mi je da ljudi koji imaju potvrdu... Samo stišete to na ovaj televizor, malo požurite, na kraju smo. A uzeli ste mi dvije minute. Ljudi koji imaju COVID potvrdu puni su mržnje naspram necijepljenih, a nije brige da invalidi koji nemaju COVID potvrdu ne mogu ući u FINU i više ostvariti sva stečena prava ugroženog kupca električne energije u iznosu od 200 kuna. Hvala, doviđenja. Hvala i vama, pozdravljam vas. Reže, evo, na samom smo dakle kraju. Bio ovo posljednji za danas komentar. Hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.